A vjerovato ima zasluga naš narod za sve to ukrom, jer ja pripisujem sve što imamo, zaslužan je ovaj naš narod u cijeloj... U sveukupno našoj povijesti glavni resurs je bio upravo snaga i pamet našeg naroda, tako je i danas. Sveukupno naše gospodarstvo počiva na domaćoj pameti, domaćoj kapitalu i ovom prilikom pozdravljam sve naše gospodarstvenike koji su zaslužni da imamo široki vijek danas takav kakav jest. U povijesti je pogotovo u onoj bivšoj državi, široki vijek je bio svrstavan u nerazvijene općine, danas nas svrstavaju u srednje razvijene i razvijene općine, upravo zahvaljujući o našem, evo što sam i već rekao, narodu. Ja se nadam i ovakve stvari što danas imamo, bogate programe za koji sačuvamo našu tradicijsku kulturu, i u širokom vremenu smo upravo mi puno toga uradili. Evo, ja večeras želim vas pozdraviti i želim da uživate u programu koji sigurno će vrijediti, i ovom prilikom mogu čestitati sretan Božić i novu godinu 1916. Živjeli smo! Hvala lijepa, gradonačelniče.